Razmišljao sam da li i kako uopšte i da se obratim i onda čak sam mislio da počnem sa operisan sam, operisan, ali ajde. I onda se šetih pjesme velikog Dobriše Cesarića koja nosi naziv Slap i glasi ovako. Teče, teče, teče jedan slap, što u njemu znači i moja mala kap. Gle, jedna duga u vodi se stvara i sija i dršće u hiljadu šara. Taj san u slapu da bi mogao sjati i moja kaplja pomaže ga tkati. Tako da svi mi, kako pjesmom, neko tekstom, neko buntom, moramo biti ta kap koja će doprinositi da ta duga, taj san u slapu, to je Crna Gora, sija i zasija punim sjajem. Ponovo smo na Dvorskom trgu, simbolu svega crnogorskog, istorijskom crnogorskom zbornom mjestu u volji i nevolji. I ovoga puta smo tu u velikoj nevolji koja je Crnu Goru zadesila od onih koji žele njen nestanak. I danas im s ovog oslobodarskog mjesta iz grada našeg ponosa i dostojanstva poručujemo, neće moći, Cetinj i Crna Gora nikad neće pokleknuti. Neka to dobro znaju svi oni koji kidišu na naše svetinje, na našu slobodu, na naše pravo da budemo svoji na svome. Naša ljubav prema ovom svetom gradu i Crnoj Gori je neizmjerna. Ona nas uzdiže do najviših visina, ona bdi nad Lovćenom i širi se čitavom našom domovinom. Zato neka se niko ne čudi slobodarskoj istoriji crnogorskog naroda, naroda kojemu je ropstvo sinonim smrti. Crnogorske majke, sestre, supruge, sve naše Crnogorke još su jednom pokazale na Belvederu i na Cetinju svoju opjevanu hrabrost i svoju ljubav prema Cetinju i Crnoj Gori. Hvala na svemu tim našim heroinama, poziva vas da ih pozdravimo snažnim aplauzom. A onima koji nasrću na našu slobodu poručujem, dozovite se pameti, potisnite mržnju, gradimo zajedničku državu u kojoj ima mjesta za sve bez obzira na nacionalnu i vjersku pripadnost. Osjećajmo se onako kako smatramo da treba, jer svako ima pravo na slobodan izbor. Gradimo zajedno našu Crnu Goru kao antifašističku, sekularnu i građansku evropsku državu. To je u interesu svih nas, naše djece i generacija koje dolaze. Samo takva Crna Gora ima budućnost i samo takva Crna Gora može obezbijediti miran suživot svih njenih građana. Okupatori naših svetinja treba da znaju da Cetinjski manastir može biti samo naš, jer je to bez i najmanje sumnje i istorijski i pravno opravdano. To je Cetinjsko i Crnogorsko svetilište i po ovozemaljskoj i po Božijoj pravdi. Otvoreno za sve vjere i nacije. Zato ono mora biti vraćeno istorijskim vlasnicima. Pravda je često spora, ali na kraju ipak pobjeđuje, tako da će biti sigurni smo i sa našim Cetinjskim manastirom. I na kraju, ne zna ova i buduće vlasti prkosno iz krša čapur niče i za vijek vjekova gromoglasno kliče Cetinje i Crna Gora nikad neće pasti. Živjeli! Živjeli!